Interview Media Servisa. Nakon što je objavio da se neće ponovno kandidirati za predsjednika HNS-a, Ivan Vrdoljak je otvorio brojna pitanja na hrvatskoj političkoj sceni. Kako vidi budućnost HNS-a s novim licima, s kim u koaliciji, što se krije iza Bandićeva zahtjeva za smjenom Blaženke Divjak? Na ova i još neka pitanja u intervju tjedna Medija Servisa odgovorit će nam aktualni predsjednik HNS-a Ivan Vrdoljak. Poštovani slušatelji i gledatelji, dobar vam dan. Ja sam Andreja Barać. Gospodine Vrdoljak, dobar vam dan i dobro nam došli. Dobar dan. Lijep pozdrav vama i slušateljima. Povlačite se sa čelnog mjesta HNS-a, nećete se ponovno kandidirati. Rekli ste da je došlo vrijeme za nova lica. Pa evo sad ako vidimo da je HDZ recimo za europske izbore na listi imao nova lica, pa za njih to nije baš i najbolje prošlo. Pa evo, što će se dogoditi s HNS-om? Je li prava odluka zapravo da idemo sa s novim licima na čelu stranke? Pa mislim da nakon rezultata europskih izbora cijela politička scena treba pogledati što su perspektive. I mi smo krenuli od sebe. Mi smo kandidirali nova lica sa autoritetima rezultata. To je bitna razlika između ljudi koji su bili na HNS-ovoj listi i koji su bili na listi HDZ-a ili nekih drugih stranaka. Mi smo kandidirali ljude kao što su Matija Posavec ili Davor Nađi, koji imaju izuzetne rezultate u lokalnim jedinicama i pokazalo se da su im rezultati odlični. 28.000 glasova, najjači rezultat građansko-liberalne opcije u Hrvatskoj, i to mi je glavni motiv da u biti sa dokazom rezultata pružimo šansu da jedan Davor, evo sad sam ga naveo ovdje, Nađi kao dogradonačelnik Svete Nedelje, čovjek koji je u 6 mjeseci ukinio 5 poreznih opterećenja svojim poduzetnicima, dobije šansu upravljati državom. I došlo je vrijeme za to. To znači da rezultati izbora su pokazali da najglasniji, onaj bezsadržajni i agresivni propadaju, kao što su Most i Živi zid, a de facto ljudi se vraćaju pristojnosti i autoritetima rezultata. Naša lista to pokazala, ja im želim puno uspjeha i da pače otvoriti vrata onoj nastavku one naše politike, ni lijevo ni desno, samo naprijed. Znači li to da se vi povlačite iz politike definitivno zauvijek u potpunosti? Ja sam jasno rekao da se na sljedećim unutarstranačkim izborima neću kandidirati za predsjednika i vraćam se tamo gdje sam bio kada prije što sam ušao u politiku, a to je u privatno poduzetništvo, u biznis, i tamo sam se dobro osjećao i mislim da je to moja budućnost. Gdje ima šuškanja, nekako to se najčešće i dogodi, pa evo recimo svi pričaju o tome da će Matija Posavec biti na novi predsjednik HNS-a. Sad njegova vizija i koaliranja sa HDZ-om je znatno drugačija nego vaša. Pa kako vi vidite budućnost HNS-a na čelu s Matijom ili s nekim novim licem? Ima li mogućnosti da se i dalje nastavi s HDZ-om ili se okrećete nekom drugom? Pa tu treba istaknuti još jednu stvar. Matija je jedan od najuspješnijih hrvatskih župana sa jednom od najvećih poduška u svojoj županiji. On svoju županiju ne vuče ni lijevo ni desno. On je Međimursku županiju povukao naprijed sa svim programima koji ima u svojoj županiji. I ne vidim razloga da to, mislim da je glavni problem zašto veći volumen glasova nije dobio, je zato što ga ljudi u državi nisu poznavali. Mi smo pokušali kroz nekoliko mjeseci kampanje de facto građane upoznati što je Matija Posavec i karakterno, a i sadržajno s obzirom na rezultate koje ima. I njegova odluka i želja da se kandidira je u biti poruka da želi ono što je tamo primijenio napraviti u ostatku zemlje. I ja ne biram predsjednika, bio je Sabor Hrvatske narodne stranke. Ja Matiju izuzetno poštivam i kao župana i kao člana Hrvatske narodne stranke, i mislim da je on sigurno jedna od budućnosti hrvatske političke scene. I to, kako da kažem, pozitivne, onog pozitivnog dijela hrvatske političke scene. O tome tko će se sve kandidirati, kada će biti izbori, to će odlučiti stranačka tijela i ne bi to danas prejudicirao. A njegov put, ponovit ću, je na tragu onoga što smo rekli prije pola godine. Građanska Hrvatska ne želi biti niti lijevo niti desno. To su ljudi koji su rođeni nakon Domovinskog rata. Njih apsolutno ne zanima što je bilo 41. ili 45. pa čak i 71. I oni su opterećeni u pravilu budućnošću. I taj put koji smo definirali prije pola godina, to je budućnost Hrvatske koja mora biti naprijed, ni lijevo ni desno, je put kojim Matija vodi među županije. Vjerujem da će tako voditi i sutra ako bude izbaren predsjednik i HNS. U redu, vi ste rekli više puta zašto ste ušli
išli u koaliciju sa HDZ-om, ali dosta se tada mogla čuti kritike da ste i zapravo izdali svoje birače, prešli ste HDZ-u. Sad je HDZ nakon europskih izbora malo u problemima, pa se odjednom pojavi vaš poziv da se liberali okupljaju. Pa bojite li se da bi građani možda pomislili da je vaše mišljenje nekako da se okreće kako vjetar puše? Pa ja sam pozvao na okupljanje liberala i 6 mjeseci prije izbora. Svjesni da će teško liberali pojedinci zatomniti svoje ego tripove tada i da će ozbiljnošću nastupiti da odemo zajedno u ALDE grupu sa većim brojem mandata. Jer u Europi smo svi zajedno. U istoj smo grupi sve liberalne i građanske stranke u Hrvatskoj, funkcioniramo u istoj europskoj grupaciji. Ja sam to napravio prije 6 mjeseci. Ja mislim da je to danas dobar put. Ako liberalna Hrvatska zastupa otvoreno i tolerantno društvo, onda prvenstveno trebaju krenuti od sebe. Biti tolerantni prema onim sebi najsličnijim sa političkim stavom. Da bi se to dogodilo, treba prvo državu staviti ispred sebe. A onda svoju stranku ispred sebe osobno. I ako ti je zadnji tvoj ego trip, onda je moguće da se dogodi ujedinjenje građanske i liberalne Hrvatske, što mislim da je sigurno dobro i za Hrvatsku. Ako do toga ne dođe, je li vidite možda HNS ponovno u koaliciji sa SDP-om? A i tu ćemo se malo osvrnuti na izjavu šefa SDP-a Davora Bernardića kad je gospodin Batinić prvi rekao da bi zapravo Milanović trebao biti, ako se kandidira na predsjedničkim izborima, kandidat liberala, a ne socijaldemokrata, pa je Bernardić rekao da je to bio pokušaj, očajnički pokušaj HNS-a da privuče malo pažnju na sebe. Najdje su samo jednu rečenicu da još zaokružimo ovu ideju oko približavanja liberalne scene i građanske Hrvatske ili političke scene građanskog centra. Dakle, tu nije ideja da se neko okupi oko bilo koje stranke. Tu je ideja da se okupimo oko vrijednosti. I da se poštivamo međusobno i da ne svedemo naše politike na osobne odnose ili komentiranje pojedinih osoba u političkom procesu. A bi li to moglo biti moguće da svi budu ravnopravni u jednoj tako velikoj skupini? Trebamo prvo krenuti, ne kažem, iako smo mi rezultatom pokazali da smo najjača stranka građansko-liberalnog centra, unatoč svim našim teškim odlukama gdje smo prvenstveno stavili državu ispred stranke i ja osobno stavio stranku i državu ispred svog nekog političkog rejtinga, svjesnih svih tih rizika, jer je to posao političara da ne treba misliti o svojoj karijeri nego o državi i o budućnosti svoje političke opcije. Znači, nakon svega toga smo pokazali da jesmo najjači, ali nije ideja da se okuplja oko HNS-a, oko bilo čega, nego oko političke platforme. Ne znam što bi spriječilo taj put. Ako se dogovorimo oko političke platforme, ako se dogovorimo da je prioritet građanske Hrvatske ni lijevo ni desno, nego da Hrvatsku, da će svi biti potencijalni naši partneri koji Hrvatsku vuku naprijed, a ne da nas vuku u povijest, onda je otvorena suradnja svima onima koji se tako prezentiraju. I mislim da je to SDP možda u budućnosti ponovno. Pa o tome će odlučivati ova ekipa koja će preuzimati stranku, ali kako sam ja razgovarao sa većim brojem članova Hrvatske narodne stranke, svi smo, ponovit ću, evo već sa treći put ovdje, svi smo na tragu toga da ostajemo na putu samo naprijed, ni lijevo ni desno. A to znači da smo jednako udaljeni kao građanski centar i od lijeve i od jedne desne strane i da će od njima ovisiti koliko će se nama približiti. Rekli ste, vaš osobni izbor je za predsjednika Zoran Milanović. Znači, definitivno HNS neće podržati Kolindu Grabar-Kitarović. A ako se, recimo, Milanović ne kandidira, ili postoji možda neka treća opcija, treća osoba koja bi mogla biti da, HNS-a kandidat? A to treba malo razjasniti. Znači, ja sam u jednoj emisiji gdje me se jasno pitalo Kolinda ili Milanović, rekao Milanović. Jer realno, ono što je danas sigurno istina, to je da HNS neće podržati Kolindu Grabar-Kitarović na njenoj kandidaturi. Da bi trebali vidjeti ko će se u stvari kandidirati. I o tome se sada počinje razgovarati nakon novih europskih izbora. Mi nemamo kandidaturu Zorana Milanovića. Ja sam tada bio u vladi Zorana Milanovića i samo rekao da smo mi korektno surađivali, ali treba prvo čovjek odlučiti to će se kandidirati. Tko će od drugih kandidata biti i što će odlučiti tijela stranke, ja mu pustiti malo vremena. A ovak se lupio neki žig da HNS toliko želi kandidaturu Milanovića je potpuno nepotrebna. Realno, mislim da kolega Milanović prvo treba odlučiti da se želi kandidirati ili ne. Biće sigurno ozbiljnih predstavnika građanske Hrvatske koji će biti ozbiljni kandidati na predsjedničkim izborima. I njima ćemo dati podršku. Već ste na početku se malo osvrnuli na općenitu političku scenu nakon europskih izbora, ali evo kakav
građani sad mogu dojam dobiti, HDZ traži nekog crnog labuda. Živi zid se raspada, Amsterdamska koalicija koja je bila sklopljena zbog europskih izbora, ali svejedno ostaje bez HSU-a. Most je tu negdje potonuo. Kako vi vidite općenito ovu situaciju? Pa meni su izbori poslali nekoliko vrlo optimističnih poruka. Možda je to neobično sad opet. Pokazalo se da u biti ovi najagresivniji i najveći cirkusanti bez sadržaja su najviše pali. I Most i Živi zid polako postaju svjesni da se cirkusima i neargumentacijom i bez sadržaja ne postiže nikakav uspjeh na izborima. Pokazalo se to da nova lica imaju prostora, samo nova lica sa ozbiljnošću, sa rezultatom i sa ozbiljnošću vođenja politike. I zbog toga smo i napravili taj korak da se odmah izanaliziraju rezultati i dogovore sljedeći korak. I tako koraci. Mislim da nije uopće loše za političku scenu da je stabilizacija SDP-a, jer bilo kojoj vlasti treba jedna čvrsta i jasna opozicija kako bi nju učinila boljim. I ima niz pozitivnih točaka koji su se dogodili na ovim izborima, pored dobrog rezultata Hrvatske narodne stranke kojim smo se osobno veselili, ali niz drugih poruka koji su stigli su de facto pozitivne i optimistične za neki budući, za neku buduću stabilnu Hrvatsku. Još jedna činjenica koja se dogodila, da realno sada su svi svjesni da nitko neće moći sastavljati vladu sam i da trebaju paziti da se ne vrijeđaju između sebe, da ne ulaze u ekstremne situacije. Mislite da će zapravo postati politički krugovi, da tako kažemo, kulturniji, na nekoj višoj razini? Pa ja se iskreno nadam, pa ja mislim da to građani zaslužuju. Mislim da ljudi koji predstavljaju građane se ne vesele kad se na najnižim razinama prave cirkuse i između sebe vrijeđaju. Lako je uvrijediti nekoga, to je najlakše. Lako je dobiti neprijatelja, zato što se nekog uvrijedi. Teško je dobiti prijatelja. To je teže. I ja mislim da su rezultati pokazali da komunikacija između različitih političkih opcija treba ići u smjeru kako se približiti, a ne kako se udaljiti, jer realno buduće vlade će morati biti koalicijske, to je svima jasno, u nekom opsegu, i poruka svima, aj prestanite više zabavljati javnost vrijeđajući jedne druge sa nekim zabavnim dosjetkama, nego napišite ozbiljne programe kako bi ljudi mogli one najozbiljnije, najsadržajnije izabrati, znajući iza čega stoje, da bi sljedeći mandat realizacija programa bila fokus, a neko je bio zabavan. E, to je isto poruka bila i na ovim izborima. Svi ovi cirkusanti su de facto najviše potonuli. Rekli ste, znači, da bi sad i vladajući mogli postati, trebali postati ozbiljniji. Pa evo, mislite sad, Plenković kreće u akciju da tako kažemo zaustavljanja referenduma protiv mirovinske reforme. Mislite da je on sad dosta oprezniji zbog neočekivanih rezultata za europske izbore? I prije 2-3 tjedna, kada je gospodin Štromar bio tu kod nas u studiju Medija servisa, nam je rekao da je on zapravo taj koji prvi je izjavio da bi trebalo ići u dijalog sa sindikatima, a ne na referendum. Jeste li vi istog stava? Apsolutno. Tu sam apsolutno podržao Predraga. Izletio je s tim da se nismo uopće konzultirali i sjajan je bio, ali de facto nije to slučajno. On je rekao to zato što se o tome u HNS-u non stop razgovara. Razgovor i dijalog. Razgovor i dijalog uvijek može doći do dogovora. Ne razgovaranje i neprijateljstva neće doći do dogovora. Mi imamo danas dvije opcije. Da tvrdo imamo poziciju izvršavanje ići na referendum, poništiti sve donesene odluke za mirovinsku reformu. To znači da će jedan dio građana morati ostati bez onih pozitivnih efekta koje mirovinska reforma donosi, da bi drugi dio građana imao neke druge pozitivne efekte sukladno referendumskim pitanjima. Pa zašto ne bi, zašto ne bi, ne, zašto ne bi, zašto ne bi došli, zašto ne bi počeli razgovarati, sjesti zajedno za stol, reći šta su argumenti, šta su mogućnosti, na čem se inzistira, šta je prostor za dogovor ili kompromis, kako bi u biti našli najbolje rješenje. Pa niko ne želi, pa ja sam uvjeren da sindikati ne žele destabilizaciju mirovinskog sustava. Ali upravo sad su nam rekli prije nekoliko minuta da ne žele razgovarati ni s Plenkovićem, ni s Pavićem, jer mislite da je možda prekasno, da oni sad stvarno ustraju na tome, imamo toliko i toliko potpisa, želimo na referendum. Njihova je odluka. Ja osobno mislim da je pitanje pristojnosti da pristati na razgovor. Mogu se uvijek mišići pokazivati jedne i druge strane, ali u konačnici neće dovesti na dobro.
To je njihova odluka, moramo ih ispoštovati. Ako oni kažu neću nikad sjeti za stol i neću nikad razgovarati, što drugo, pa nećemo ih privoditi. Onda će se, ide se svakako putem da oni trebaju prvo predati potpise, pa onda Ustavni sud treba svoje reći. Ali ja osobno mislim da je sadržaj reforme dobar. Ne možemo ignorirati ni prikupljene potpise. Ako stojimo iza sadržaja, i ako smo svjesni da su potpisi prikupljeni, pa onda je sljedeći korak vjerojatno poziv na razgovor i razgovarati kako naći najbolje rješenje. Ali ako sindikat jasno kaže ne pada mi na pamet razgovarati, onda su jasno poslali poruku i o tome kakvu politiku sindikat vodi i u krajnjoj liniji koji su im konačni ciljevi. Ali ajmo sačekajmo vrijeme, ja vjerujem da kada ih 5 puta pozoveš na razgovor, da će se u hrvatskom društvu stvoriti atmosfera da razgovor nikome ne može štetiti. Idemo za kraj još zadnja tema, zagrebački gradonačelnik i Plenkovićev koalicijski partner zahtjeva smjenu ministrice Divjak. Sad, je li vi vjerujete da je to doista zbog neslaganja oko udžbenika ili je to ponovno nekakav igrokaz ili se nešto muti u pozadini, pa možda čak i strah Plenkovića, vaš poziv liberala na okupljanje, da se možda boji da mu nećete okrenuti leđa, pa je to sve nekakva izrežirana scena? Mislim da ste ušli preduboko u ovaj problem. Ja ću ponoviti da je Europska komisija jučer potvrdila da je jedan od ključnih reformskih procesa obrazovna reforma dobra i da je dala podršku u daljoj provedbi, da je i brzina i sadržaj odlični, u krajnjoj liniji financiraju dobar dio te reforme i samim tim potvrdila da rad ministrice Blaženke Divjak je odličan. Zašto sada Milan Bandić želi destabilizirati vladu, jer ovo je destabilizacija vlade. On zna da HNS čvrsto stoji iza rada Blaženke Divjak i bez Blaženke Divjak nema ni HNS-a u vladi. To znači, ovo je poruka, ja želim destabilizirati vladu. Zašto on to želi? Koji su želi konačni, samo HNS maknuti? Koji su njemu konačni motivi, ja to stvarno ne razumijem, ali ono što je nedvojbeno, da ne samo Europska komisija, nego niz hrvatskih, jedan čitavi društveni sloj podržava promjene koje dolaze u obrazovnom sustavu da bi hrvatska djeca imali istu šansu kao i mnoge razvijene europske zemlje uspjeti u svom, nakon svog obrazovnog procesa u svom životu. A zaključit ću s jednom rečenicom, da budemo potpuno jasni u kakvim su odnosima. Da je Milan Bandić izašao na tiskovnu konferenciju i pohvalio svaki korak Blaženke Divjak, iste sekunde bi zvao Blaženku na razgovor i to ozbiljan razgovor. Tako da ovakva reakcija Milana Bandića samo potvrđuje i mnogih drugih i salonskih ljevičara i ekstremne desnice, napade na Blaženku Divjak i svega što HNS radi u obrazovanju je samo potvrđuje da radimo dobar posao. Ozbiljan razgovor u kojem smislu? Ozbiljan razgovor da otkud to da takve politike daju tebi podršku. Jeste samo još za kraj... Znači, to bi me iznenadilo. Da, samo kratko još za kraj. Jeste o tome razgovarali sa premijerom Plenkovićem? Je li on isto tako kako HNS stoji za ministrice Divjak isto 100% bezrezervno podržava ministrice? Znači, razgovarali smo, da, to je neosporno, ali razgovarali smo na ovom koalicijskom sastanku većine, kako se to naziva, gdje je bilo to spomenuto, ali realno nema sadržaja. Znači, nama je trebala samo jasna garancija premijera da će se novci za sve izborne predmete, ponavljam, za sve izborne predmete osigurati. To je bilo rečeno u nekoliko sati od strane premijera, koji je čvrsto stao iza toga da se treba financirati udžbenici za izborne predmete. I mi smo rekli nema nikakvih problema. To znači, sadržaj je bio ugašen za nepuna 2 ili 3 sata i samo smo na taj način iskomentirali na tom sastanku većine. Da li imamo problema u sadržaju? Nemamo. Znači, da imamo neki političku inicijativu koja je meni danas realno nije neki prioritet. Mi radimo svoj posao, hoćemo završiti u učionice, ulazimo u 9. mjesecu, rade se sad edukacije, mora se oprema kupiti, ja osobno mislim da će biti dosta veliki cirkus u 9. i 10. mjesecu, sve to ne uskladi, ali već krajem prvog polugodišta ćemo svi biti sretni i zadovoljni kako smo uspjeli u reformskom, po meni, jedan od najvećih reformskih procesa koje je Hrvatska doživjela zadnjih 28 godina i to nam je prioritet. I s tim i završavamo. S tim i završavamo. Gospodine Vrdoljak, hvala vam puno na razgovor. Hvala vama, živjeli. Intervju Media Servisa.